Kojem problemu u Hrvatskoj toliko kao zakonu o medicinski potpomognutoj oplodnji? Ministar Rajko Ostojić uskoro će izmijeniti postrožena pravila koja je za neplodne parove uveo Darko Milinović. No ima i onih koji se s tim ne slažu. Građanska inicijativa "I ja sam bio embri" u Saboru je predstavila svoju metodu liječenja neplodnosti. Uspješnost metode je, kažu, više od 50%. Ivana i Krunoslav dugo su čekali ovaj zvuk. Od liječnikovih riječi kako dječji plać neće čuti prirodnim putem, a ni varijantama medicinske oplodnje, začeli su prirodno, uz napravo metodu. Već u roku od 4 mjeseca, nakon 4 godine neplodnosti, popravi situaciju toliko da smo ostali trudni. Nažalost, to dijete smo izgubili, ali evo sad nakon još godinu dana liječenja postigli smo evo i drugu trudnoću. Uz napro metodu rođeno je 15 djece. Traži uzrok neplodnosti i liječi ga kako bi do začeća došlo prirodno. Prvo nauči pratiti svoju plodnost, nakon toga, nakon otprilike 3 ciklusa ustanovimo dijagnozu i po nekim pretragama koji se dodatno naprave u ta 3 ciklusa, ustanovi se dijagnoza i nakon toga se kreće na liječenje. Radite zajedno, obogaćujete svoj bračni život, naučit ćete puno o svojoj spolnosti, o svom tijelu. Stručnjaci kažu, ako uspije, medicinska oplodnja brže dovede do rezultata, ali je skuplja i manje uspješna. Naprava tehnologija je metoda koja zahtijeva jedan uporniji i dugotrajniji pristup. Potpuno prirodna, čija je uspješnost veća od 50%, a znamo da metoda IVF-a, da ona ima uspješnost najviše do 20%. Saboru su ga predstavili kako bi novi zakon bio humaniji, a parovima dali novu nadu.